48. pitanje, nadam se da je ovo predposljednje pitanje, da li je halal pegovati muškarca u islamu? Moram biti iskren, prije nego što mi je postavljeno ovo pitanje, nisam znao šta znači ovaj termin, pa sam to morao malo i provjeriti. Peging je izraz kojim se označava seksualna aktivnost kojim žena analno zadovoljava muškarca, muškog partnera koristeći kao sredstvo umjetni muški spolni organ pričušćen za nju odnosno slikovito rečeno žena glumi muškarca a njen muški partner glumi ženu u običajnom e, seksualnom odnosu da li je dozvoljeno da žena koristi vještački spolni, spolni organ kao muški da to pričvrsti na sebe i da ona kao ima intimni kontakt sa svojim e, muškarcem ona glumi muškarca, a on glumi ženu, e, strogo zabranu. Bilo koji kontakt koji završava i koji znači znači e, analno naslađivanje muškarca i ženi ili muškarca sa muškarcom ili ženije sa ženom je svakako strogo zabranjen nažalost moram kazati da me ovakva pitanja u datom momentu i iznenađuju gdje ljudi čuju za ovakve stvari gdje ljudi nauče gdje ljudi ovo sve vide osim ako mi ne gledamo ne slušamo ne, ne čitamo ono što nismo trebali ni čitati ni gledati ni vidjeti evo ja prvi nikada nisam čuo za ovakav termin da žena koristi vještački spolni organ kako bi ona kao glumila muškarca i spolno općila sa svojim partnerom, on glumi ženu, znači putem analnog, analnog otvora da imaju odnos što je strogo, strogo zabrajno u islamu, ali eto, nažalost, imamo svakakvih pitanja, a hvala laupa pa na njih imamo jasne odgovore.